Zadatak Centra za socijalni rad je da se govori o problematici femicida, a ovaj je pojam već usvojen u formi nacrta, bit će uveden u zakonodavstvo Republike Srpske. Današnji sastanak smo upriličili sa koordinatorima mjesnih zajednica i njihovim šefom naravno, a oni će sa svoje strane, ovo što danas budu čuli, oni će prenijeti u savjete mjesnih zajednica, a savjeti će dalje širiti, tako da smo ovako smislili da će veliki broj građana čuti ovoj kampanji i ponašati se ovako kako bi trebalo, da se borimo protiv nasilja u porodici. Radionica je upriličena za koordinatore mjesnih zajednica kao doprinos podizanju svijesti o rodno zasnovanom nasilju, a namjera je da što više građana čuje o ovoj temi. Zadatak ispred Centra za socijalni rad Prijedor je da se govori o problematici femicida, pošto je to u suštini nešto što je od nedavno prisutno i bit će prisutno u našem zakonu koji nam slijedi, koji je tek usvojen nacrt, tako da vezano za to da načnemo i tu problematiku kroz predstavljanje predstavnicima mjesnih zajednica, s obzirom da nažalost baš ta tematika je aktuelna, pogotovo aktuelna ove godine. Cilj ovog predavanja je da malo osvijeste kako i na koji način se može doprinijeti da bi se smanjilo nasilje u porodicama. Svjedoci smo svakog dana da se sve više i više dešavaju nemili događaj vezano za nasilje u porodici. Cilj ove radionice, ovog predavanja je da malo osvijestimo kod nas kako i na koji način možemo mi doprinijeti da bi se to nasilje smanjilo u porodicama. Ovdje su predstavnici mjesnih zajednica, ljudi koji su građani izabrali i ja vjerujem da oni kroz svoje aktivnosti mogu dati svoj doprinos da se bar prepozna to nasilje u porodici i da se može na vrijeme reagovati. Radionici su prisustvovali članovi radne grupe za izradu akcijnog plana o ravnopravnosti polova te predstavnici OSCE-a. Organizator je Komisija za ravnopravnost polova Skupštine grada Prijedora.